Dakle, procedura je zapravo takva bila da je ravnateljstvo policije dobilo tu informaciju temeljem sustava Sirena, obavijestilo je Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i najavilo Europski uhidbeni nalog. Za petero je taj Europski uhidbeni nalog krenuo u postupanje, dakle Državno odvjetništvo temeljem zahtjeva Državnog odvjetništva hrvatski državljani su privedeni, ispitani od strane suca i za neke od njih je izrečena mjera opreza, za neke je izrečen istražni zatvor. Dakle, to je prva faza postupanja prema Europskom uhidbenom nalogu. Druga faza zapravo odlučivanje o tome hoće li se njih izručiti ili neće. Dakle, i Zakon o pravosudnoj suradnji u kaznenim stvarima poznaje razloge za neizručenje, međutim o tome odlučuje sud u svakom konkretnom primjeru. Tako da, evo, to je druga faza i očekuje se zapravo da će sud u nekom, tu su vrlo kratki rokovi, da će u nekom kraćem roku 10-15 dana odlučiti o predaji grčkim vlastima. Tako da, evo, to su informacije koje trenutačno ja imam. Dakle, Europski uhidbeni nalog kao nekakav instrument ili alat je zapravo omogućio komunikaciju između pravosudnih tijela. Dakle, tu kao ministarstvo mi ne sudjelujemo, dakle, izmjenama Zakona o pravosudnoj suradnji u kaznenim stvarima se pokušalo skratiti to administriranje oko Europskog uhidbenog naloga na način da su isključivo pravosudna tijela ta koja komuniciraju u situaciji kad imamo Europski uhidbeni nalog i tako će biti ovdje u ovoj situaciji. Naravno, imamo i hrvatske državljane koje se nalaze u grčkim zatvorima, njih 100-tinjak, dakle, mi smo prije mjesec dana bili u Grčkoj, dakle tada smo dobili informaciju da će ta istraga trajati nekoliko tjedana, sada je već prošlo oko mjesec dana, malo više od mjesec dana, tako da svakako sa zanimanjem, interesom pratimo što se događa i naravno u Grčkoj, dakle istraga je očito u tijeku. Čim, dakle, nije završila, čim se traži zapravo ispitivanje i Europski uhidbeni nalog, ali evo, naravno da možemo iskazati neko nezadovoljstvo s obzirom na činjenicu da su isključivo hrvatski državljani privedeni i nalaze se u zatvoru, odnosno pritvoru u Grčkoj, a s druge strane imamo činjenicu da su i oni pretrpjeli određene tjelesne povrede, što zapravo implicira da je sa strane i grčkih navijača bilo također počinjenja određenih kaznenih djela. Informaciju da su privedeni neki od grčkih navijača, odnosno AEK-ovih navijača u ovom trenutku nema.